Evo Super 95 prodavati kao 0,65 lipa. Za 15 lipa poskupljuju i Super 95 i Super Plus 98. Dok cijene Euro dizela i plavog dizela za 7,5 litra loživa ulja poskupljuje za 7. Ne mijenjaju cijenu. Predati dokument nakon zakona se ne mijenjaju cijenu. Ne mijenjaju cijenu. Ne mijenjaju cijenu. Ne mijenjaju cijenu.